U renoviranim prostorijama rukometnog kluba Gračanica održana je preskonferencija na kojoj su trener Jasmin Mrkonja i novi igrač Saša Puljizović govorili o pripremnom periodu u kojem je ekipa ostvarila 5 pobjeda i 1 poraz. Dovedena su 3 nova igrača, Puljizović, Brđanović i golman Damjanović. Ono što raduje trenera ekipe jeste povratak nekoliko povrijeđenih igrača u prvom redu Ovčine, a spremni bi trebali biti i mladi golman Ahmetašević, Tesa Račević i Brđanović. Ekipa je zdrava i spremna za ostvarenje cilja, ostanak u Premier ligi. U ekipi Gračanice trenutno igraju 2 od prva 4 strijelca lige, a to su Husein Salkić, koji nosi titulu prvog strijelca lige, te novo pridošli Saša Puljizović, koji je 4. na toj listi. Kod trenera ali igrača vlada opuštena atmosfera, a to može samo značiti da su spremni i uvjereni u svoj kvalitet i mogućnosti. Prva provjera slijedi u subotu kada se igra prvo kolo nastavka prvenstva protiv Ogošće. Susret se igra u dvorani Luke u Gračanici.